Ja sam Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Knjižnica. Vrijeme za spavanje. Laku noć, Pepa. Laku noć, George. Možeš li mi pročitati priču, molim te? Dobro. Čitat ću ti knjigu Crveni majmunčić. Ali uvijek mi čitaš tu knjigu. Crveni majmunčić se okupao, oprao zube i otišao spavati. Da, upravo se to dogodilo. Možemo li izabrati neku drugu priču? Plavi tigar, zeleni pauk, narančasti pingvin. O, kakva je ovo knjiga? Prekrasni svijet betona. Tražio sam tu knjigu. Je li to tvoja knjiga, tata? Tu knjigu sam posudio u knjižnici. A što je to knjižnica? To je mjesto gdje možeš posuditi knjige. A kad ih pročitaš, onda ih vratiš. Ali naš tata je ovu knjigu zaboravio vratiti. Bome je ostala ovdje prilično dugo. Nema veze, možeš je sutra vratiti. Vrijeme je za spavanje. Nakon što tata pročita priču. Tu nema baš puno za pročitati, Pepa. Molim te, tatice. Dobro. Prekrasan svijet betona. Beton je građevinski materijal napravljen od pijeska, vode i kemijskih dodataka. Prvo poglavlje. Pijesak. Pepa, George i mama su već zaspali. Jutro je. Pepa s obitelji ide u knjižnicu. Wow, koliko knjiga! Šš, Pepa, ovdje moraš biti tiho. Zašto? Zato jer tu ljudi dolaze čitati u tišini. Sljedeći, molim. Gospođa Zečica je knjižničarka. Dobar dan, gospođo. Vraćate li ove knjige? Da, gospođo Zečice. U redu. A zašto računalo pišti? Provjerava jeste li zločesti i jeste li predugo zadržali knjige kod sebe. Da, mislim da sam tu knjigu posudio prilično davno. Ne brinite, gospodine. Nije valjda tako strašno. Joj, gospodine, ova knjiga je bila kod vas punih 10 godina. Šašavi tatica. Oprostite, gospođo. Sad je sve u redu. Možete posuditi neku drugu knjigu. Gospođo, možemo li George i ja posuditi knjigu, molim vas? Da, dječji odjel je na ovoj strani. O, gledaj, vile, cvijeće, lijepe haljine. Bog, Pepa! O, bog, Deni! Ja posuđujem knjigu o nogometu. Zdravo, Pepa. Bog, Suzi! Imam knjigu o medicinskim sestrama. George je izabrao knjigu o dinosaurima. Dinošo! Pogledajte što sam ja našao. Nove avanture iz krasnog svijeta betona. Evo knjige Crveni majmunčić. Nećemo uzeti tu knjigu. Dosadila mi je. To su potpuno drugačije priče. Možda je baš zabavna. Sigurna sam da nije. Jednom davno bio jedan crveni majmunčić. Koji se okupao, oprao zube i otišao spavati. Ne, uskočio je u svemirsku raketu i odletio na mjesec. Bio je na pikniku s dinosaurom. I plivao ispod mora i penjao se na najvišu planinu. To je bio naporan dan. Kraj. Wow, pročitaj je opet. Možemo je posuditi i pročitati kod kuće, Pepa. Ali ja sam htjela uzeti ovu knjigu. Ili ovu. Možeš uzeti 3 knjige sa sobom ako želiš. Jupi! Ali zapamti, moraš ih vratiti na vrijeme. Dobro, gospođo Zečice. A i vi, gospodine, zapamtite da morate knjigu vratiti na vrijeme. Ja ću podsjetiti tatu da vrati knjigu. Da, Pepa, siguran sam da hoćeš. Ho, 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 ho.
to play.